Zaposlenost mladih je jedan od gorućih problema Europske unije, posebice u Hrvatskoj. Prema podacima Eurostata iz 2015. prosječna stopa nezaposlenosti mladih u Europskoj uniji je oko 20%, a u Hrvatskoj ona je na trećem mjestu sa 43%. Gori od Hrvatske su samo Španjolska i Grčka. Pa evo, to je definitivno jedna tema koja je vrlo aktualna i već dugi niz godina, nažalost, i u Europskoj uniji i u Republici Hrvatskoj.